Hvala Isusi Marija, poštovani gledatelji. I danas vam donosimo jedno osobno svjedočanstvo vjernika laika o svojem vjerničkom hodu, življenju vjere u svojoj obitelji i u liječničkom poslu progovorit će nam dr. Tomislav Gojmerac. Ko je dr. Tomislav Gojmerac? Pa evo, možda najbolje od onog obiteljskog dijela. Dakle, suprug, otac petero djece. Po zanimanju sam liječnik, specijalist pedijatar i uži specijalist pedijatrske, odnosno dječje neurologije. Mi supruga i ja pokušavamo biti aktivni koliko je to moguće i u svojim strukovnim dijelovima i u župskoj zajednici i tako naravno sa svojom obitelji. Dakle, vi ste i vjernik, pa možete nam malo opisati kako je izgledao taj vaš vjernički hod, kako ste upoznali vjeru, kako je to zapravo sve krenulo? Pa nema tu nekakvih velikih događanja kod mene. Ja sam rođen u vjeri, odgajan u vjeri, trudim se živjeti u vjeri, a zajedno sa suprom i odgajati svoju djecu u vjeri. Tako da što se vjere tiče, to je tako jedan integralni dio našeg funkcioniranja, odnosno i mog funkcioniranja i svakodnevnog života. Naravno, tijekom života čovjek susretne i gleda oko sebe, vidi kako žive njegovi roditelji, vide kako žive bližnji i tako. Vrlo lako može pronaći zapravo mnogo svijetlih primjera života u vjeri i toga onda još i potakne da nekako proba nasljedovati taj put. U našem narodu, Bogu hvala, ima znatnih i velikih primjera zapravo života i svjedočene vjere u izrazito teškim trenucima. Na tom putu, naravno, većina nas ima i nekog duhovnika, pa onda i duhovnici isto tako malo vas usmjere, malo pokažu šta, kako, daju po koji savjet. Onda kad vidite da ti savjeti zapravo jako dobro su, da su vas dobro i procijenili i podučili, onda se trudite i dalje tako živjeti. Evo, pa to je nekako i moj, odnosno mogu bi prije reći naš obiteljski zapravo način i želja za život. Je li postojao možda neki trenutak u vašem životu kad ste susreli baš živog Boga? Pa nije bilo nekakvih velikih događanja. Dakle, s Bogom se živjelo, odnosno sa vjerom se živjelo cijelo vrijeme. Retrogradno kad čovjek gleda ima različitih trenutaka koje bi zapravo mogao vidjeti i zapravo odnosno spoznaje da to nije moglo biti samo nekakva racionalnost, nešto ono što mi možemo ljudski shvatiti. Nekako kad čovjek ide kroz život, onda svaki od nas ima nekakve želje, nekakva stremljenja. E sad, jedna od većih mojih želja, onako unutarnjih, je bilo živjeti u miru, imati mir. E sad, tu bih bio slobodan se poslužiti riječima zapravo jedne pjesme koja lijepo kaže: na svijetu mira nema, i onda ga ljudi traže. Traže ga u ovom, u jednom, drugom, to sve lijepo tamo nabrojeno, ali tamo mira nema. Mira ima u Bogu i Bog je taj koji daje mir. E sad, kad čovjek to prihvati, kad se odmakne malo od svoje sebičnosti, kad onako ide, ipak zakorakne od sebe prema nekoj objektivnosti, onda vidi da je dragi Bog prisutan zapravo tu u mnogim malim stvarima koje se u životu događaju. Jednostavno, to ne može biti. Možemo mi onako ponavljati, to je slučajno, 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 ali nije slučajno. Mislim, to je ovako samo bježanje od nekakvog tumačenja. Ima netko ko to sve gleda, ima netko ko regulira i prati i naš život, život naših obitelji, ono što se događa. Vrlo lako možemo primijetiti niz malih znakova u kojima nam Bog lijepo kaže: tu sam, ne boj se. I upravo taj ne boj se, to kao onih 365 ne boj se u Bibliji, za svaki dan po jedan. E sad, taj ne boj se i tu sam, naravno, ti slučajno ne znači da se mi ne trebamo boriti. Ma da, pa će, moramo se boriti protiv razno raznih napasti, protiv ponuda razno raznih ugoda, lažnih beneficija, nekakvih ljepota, bilo kakvog drugog odmicanja od Boga. I upravo u tim momentima kad nam je teško, kad idemo u tu borbu i ne znamo kako ćemo, e tu je onda upravo taj ne boj se koji nam kaže dragi Bog i jednostavno podupire nas da krenemo tim našim putem dalje.
kako su evo obitelji naše, jedne obiteljske prijateljice, na, mislim da se radilo o nekakvim braćnim ili obiteljskim susretima, vrlo lijepo rekli da budemo pravi i postojani rimokatolici, a ne mimokatolici. Spomenuli ste da dolazite iz vjerničke obitelji, pa možete nam malo opisati kako ta vaša obitelj s koje dolazite izgleda, koje su oni vrijednosti na vas prenijeli? Pa kod nas je to bilo vrlo praktično zapravo. Moli i radi. Ne mogu reći da smo nešto posebno imali u tom molitvenom dijelu, nešto posebno u radnom dijelu. No međutim, svakodnevni život prožet zapravo molitvom vjerom, jedno prakticiranje vjere i vjerničkog života je bilo nešto uobičajeno. I to u vrlo teškim trenucima. U trenucima kad, dobro, doznali smo to poslije, ali naši roditelji su cijelo vrijeme to znali. Kad vas djelatnici UDBA-e gledaju sa kat više i prate svaki korak naših roditelja, a naši roditelji i dalje hrabro zapravo žive taj svoj vjernički život. S druge pak strane, kad gledamo malo dalje, bake, djedovi, moj djed je sa 7 godina ostao bez roditelja i samo sa 2 godine starijim bratom. Odgojio je sebe, odgojio je 6 djece, ima 24 nas je unučadi i zapravo cijeli život živio s Bogom. I dobi 93,5 godine, kad je vidio i osjetio zapravo da je kraj, lijepo se pomolio, spustio glavu na prsa i predao duh. To je ovako jedan zapravo vrlo, vrlo lijepi primjer. Ima drugih isto tako primjera u svakodnevnom životu od obiteljskih prijatelja, kako su oni proživjeli, kako su oni odgajali svoju djecu, kako su se oni postavljali u određenim pozicijama i situacijama. Imamo i u našem narodu, pa pogledajte, mislim, kardinal Stepinac i njegovo suđenje. Pogledajte poruke koje nam donosi najveći laik našeg hrvatskog naroda, Ivan Merz. To su sve zapravo majstralni primjeri života u vjeri, nešto što se zapravo treba, način koji se treba slijediti, ljubiti Boga, ljubiti bližnjega, ljubiti crkvu, ljubiti domovinu. Evo, to nekako pa malo pomalo nadamo se da jesmo tu negdje na tom tragu. I vi ste sami otac petero djece, pa kako to izgleda u vašoj obitelji? Kako njima uspijevate prenijeti tu vjeru? Pa na ovaj isti način na koji sam ju primio. Dakle, od početka moli i radi. Biti otvoren prema drugom čovjeku, prema životu, a cijeli život zapravo imati vjeru kao jedan dio integralnog našeg funkcioniranja naše obitelji. Pokušavamo biti aktivni koliko je moguće u župskoj zajednici, koliko uspijemo vremenski ili i zapravo tko uspije ovisno o svojim obvezama. Sudjelujemo i na krunici za obitelji koju ima naša župska zajednica na Kamenitim vratima. Pokušavamo zapravo biti dosljedni u promoviranju, u življenju zapravo vrijednosti koje pruža zapravo naša vjera u zaštiti života, u vrednovanju života, u vrednovanju služenja Bogu, služenju bližnjemu. Pa eto, ja se nadam da taj trud suprugini moj će nekako se primiti i na našu djecu, da će oni isto tako nešto od toga imati. A ono što bi me najviše veselilo, da jednog dana vidim da oni to isto pokušavaju prenijeti i na svoju djecu. Po tome što ste govorili, vidi se da u svojem životu nastojite nasljedovati Krista. Pa da li u tom nasljedovanju postoje neki izazovi u vašem svakodnevnom životu i kako se s njima suočavate? Naravno da postoji to veliki izazovi na različitim dijelovima od sebe samoga. Izazovi na vlastitoj izgradnji, izazovi roditeljstva, sinovstva, kumstva, izazovi profesionalnog rada, sudjelovanja u društvu itd. Možda najviše sam sebe. Dakle, izgraditi sam sebe je jedan kontinuirani proces na kojem stalno moramo raditi, dosljedno moramo raditi i uvijek imamo zapravo posla.
izazovi na ovim ostalim područjima, tako, imamo one veće koje vidimo, jesu li u skladu sa našim stajalištima ili nisu, u skladu sa vrijednostima ljubavi prema bližnjemu i Bogu ili nisu. To je čak i dosta jednostavno. Tu čovjek nekako donese brzo odluku i može na toj odluci i ustrajati. Puno veći, odnosno češći, ali puno opasniji su takozvani, recimo rekao bih, mali izazovi. Pa eto, zašto baš bi moralo biti tako, jel baš moramo ponude na ugodu, ponude na beneficiju, ali samo uz ovo, ali samo uz ono. Pa ponude da se ne zamjeramo, zašto bi se tu nešto dizala nekakova bura, zašto bi to moralo biti ovako, pa to sve može biti jednako, to sve može biti lijepo, to sve tako dalje. Uglavnom, svaka takva stvar nas malo pomalo nutka i odmiče zapravo žrtvovanja, odmiče od služenja i bližnjemu služenja Bogu, odmiče od jednog dosljednog roditeljstva, od jednog korektnog, cjelovitog, profesionalnog rada. I zapravo mi malo pomalo odškrinjujemo vrata djelovanju nečastivoga. A kad se vrata malo odškrinu, onda zapravo vrlo teško ih je i gotovo nemoguće vraćati natrag. Povratak je vrlo težak i vrlo bolan. Tako da nije mudrolije u tome držati vrata djelomično odškrinuta, nego ih uopće ne otvarati. A sad što se mjesta tiče, a mjesta imate različita, dakle počevši od obiteljskog tijela i sebe samoga u toj obitelji i bračnog života, roditeljstva, profesionalnog dijela, od toga kako se ponašamo i što radimo sa našim pacijentima, pa do komunikacije međuljudske, komunikacije sa upravama i tako dalje. A imate i ovo svjedočenje prema van, dakle tu kud se vi krećete, kud se vaša djeca kreću, briga za njihovo odrastanje, za njihov odgoj, za njihovu izobrazbu. Imate, nažalost, recimo što se tiče primjer te izobrazbe, ona dobra nije, ali koliko su agresivni i zapravo tendencije i želje da ona postaje još lošija, to mislim da nije odgovorno propuštati i ne svjedočiti da je to loše. I ne dati primjer i mogućnost kako bi trebalo biti i kako bi moglo biti bolje. Tako da, evo, tu su izazovi svjedočenja i nasljedovanja zapravo jako, jako raznoliki i jako veliki. Postoje li neki trenuci u životu kad ste baš prepoznali Božju providnost, da je baš on djelovao u vašem životu? Pa ima ih, naravno, ima ih jako puno, teško ih je sad nabrojati, ali možda da se vratim odmah na početak. Svaki onaj moment kad osjetite mir, bez obzira što se okolo događa, bez obzira koliko burna situacija je bila, bez obzira koliko vas blate, koliko vas prozivaju, znate da niste, mislim, ispitali ste si savjest, razmišljali ste, promišljali ste o tome i znate da niste napravili tu nekakvu pa čak niti propusta, kamoli hotimično kakav grijeh ili nekome na žao nešto napravili. I onda nakon svega uspijete to podnijeti, imate mir, pa mislim, ko je to drugi mogu napraviti. S druge pak strane, kad u različitim situacijama ipak imate određenu hrabrost i nešto reći i nešto djelovati i žrtvovati se za druge, napraviti nešto pozitivno. Isto tako, puno kad gledate retrogradno, dosta često je to puno više od onoga što ste si mogli kao čovjek uopće zamisliti da vlastitim snagama možete napraviti. Onda i niz ovako drugih detalja što se tiče i profesionalnog dijela i što se tiče obiteljskog dijela i što se tiče života, dakle izvan te dvije, ajmo reći, mikro nekakve sredine, ima i dosta. Koliko je važan molitveni život za vas? Pa opet ga ne mogu odijeliti. To je dio funkcioniranja. Mislim, moli i radi, to je dio funkcioniranja. Jest, teško je uskladiti, ne možete baš, uvijek bi čovjek mogao više. Teško je vremenski složiti, teško se iskoncentrirati, pa ponekad ste previše umorni, ponekad imate drugog posla i tako dalje. Ali tu nekako, evo, pokušavam slijediti naputak i preporuku koju mi je dao moj duhovnik. Pa kaže Tomislave, pa ne trebaš sad nešto posebno. Lijepo malo stani, zahvali Bogu, reci hvala dragi Bože na svemu što je bilo, pa kreni dalje. Pa onda u nekom drugom momentu isto tako reci samo, pa dragi Bože, ajde,
daj mi milost i snage da mogu prepoznati što od mene želiš, što od mene očekuješ. I tako. Pa kroz to, kroz sve nekakove sitnice polako idemo. Jest, imamo mi zajedničku obiteljsku molitvu, naravno to, to imamo. Sveta misa je bitna stvar za hranjenje zapravo duše, koliko što trebamo zapravo pojesti, trebamo popiti, trebamo se naspavati i tako dalje. Ne možemo nahraniti naš duhovni dio osobnosti bez evo, svete mise. Tako i u sklopu toga molitva, pa onda zajedničko u bilo kojim kombinacijama koje se nađemo sa djecom, sa suprugom i tako kako je, evo, kroz dio. Ali ima još i onaj drugi dio kojim slijedim, dakle, da, to je da je i rad molitva. Pa evo, Bogu hvala, ono što napravimo, što se potrudimo napraviti, što se trudimo napraviti dobro, a pogotovo ako to i dobro ispadne, onda nadamo se da smo se i u tom radu malo pomolili, iako evo, oficijalno nismo se povukli na nekakvu osamu i zapravo se predali u nekakvu zapravo molitvu, onako koncentriranije. Evo, spomenuli ste već svetu misu, pa koliko uspijevate prakticirati taj sakramentalni život, kao što je misa, ispovjed, pogotovo uz vašu obitelj, uz posao, stignete li uopće to? Pa pazite, pa nije ići na svetu misu je dio života, to nije posao. Imamo i druge poslove, druge dužnosti, ali ovo je dio, način života. Isto kao što idete spavati, isto kao što idete sve ostale fiziološke potrebe napravite, tako i odete na svetu misu. Jes, pokušavamo ići svi zajedno, sad malo su djeca različite dobi, pa na različiti način traže vlastiti put u duhovnosti, pa onda sad smo već na jedno 3-4 svete mise, kako koje. Ali u principu jesmo tu i mi roditelji moramo im primjerom pokazati, jer bez toga ništa. Tako da to je jedan onako uobičajeni dio našeg života, našeg evo, prisustva na ovom svijetu i našeg djelovanja tu u društvu. Vi ste liječnik, a svjesni smo kako danas u medicini dolazi do rasprava oko raznih etičkih pitanja. Pa kako usklađujete zahtjeve posla sa svojim vjerskim stavovima? Puno vam hvala na tom pitanju. Naime, ja mogu reći da sam ja tu u prednosti. Zašto? Pogotovo što se tiče svoje specijalnosti i subspecijalnosti. Naime, ono što se svi slažu da čovjek ima svoju duhovnu dimenziju osobnosti. Nešto što u različitim strukama svi znaju da to postoji. E sad, drugo pitanje, kako se ta duhovna dimenzija osobnosti i čime se ona ispuni? Neko će ispuniti novcem, neko će ispuniti samodopadnošću, neko će ispuniti traganjem i željom za postizanje nekih umjetno složenih uzora ili ovako uvjetnih, recimo, uzora. Neko će ispuniti molitvom, neko će ispuniti vjerom. Nečim ćete vi taj dio, tu duhovnu dimenziju ispuniti. Kako čovjek je jednostavno jedan integrum u kojem vi ne možete podijeliti niti razdijeliti njegove aspekte funkcioniranja, tako je ta duhovna dimenzija zapravo ovisi, odnosno ne ovisi, nego je dio svih ostalih dimenzija funkcioniranja. I one tjelesne, i emocionalne, i intelektualne, i socijalne. I druga stvar, ono što mi ova uža specijalnost još detaljnije zapravo kaže, nekako je i ta naša duhovnost, iako duh jedno, tijelo drugo, ali nekako ta duhovnost je isto tako vezana uz sam organ, evo ove naše uže specijalnosti, a to je mozak, ono što je poznato i definira se zapravo da života postoji dok živi mozak. Kad mozak umre, onda smatra da se duša odijelila od tijela. Tako da je jednostavno imam tu jednu privilegiju zapravo imati taj integrum cijelo vrijeme na pameti. I moram u svakom svom pregledu, u pregledu djeteta, bez obzira koliko njegovo teško stanje bilo i ostalo, imati na pameti sve te dimenzije osobnosti. Dapače, uzročnost pojedinih tegoba, bilo one somatske, uopće ne mora biti somatska. Bilo one iz sustava koji dolazi k meni na pregled, dakle središnji živčani sustav, periferni živci i tako dalje, može, ali i uopće ne mora biti uzrokovan, dakle temeljni uzrok iz tog dijela. Može biti iz različitih drugih područja, pa tako i iz područja duhovnosti. Tako da jednostavno imati cijelog čovjeka pred licem, to je na određeni način, evo i privilegija moje struke, i dio s kojim se susrećem
cijelo vrijeme i u svakom svom postupku zapravo unutar ove svoje profesije. Radite u bolnici u Gornjoj Bistri u kojoj se nalaze djeca s kroničnim bolestima i tu ste zapravo svakodnevno suočeni s patnjom djece pa ponekad i sa smrću. Pa je li izazov živjeti vjeru ovdje? Pa izazov jest živjeti vjeru uvijek, pa tako i u ovom dijelu. Dakle, od ovog svog stručnog dijela sa pacijentima, živjeti vjeru u komunikaciji sa kolegama, živjeti vjeru u komunikaciji sa upravom, uvijek imate i taj dio. I tako, naravno da je izazov bez daljnjega. Ono što jest, ova kuća i pacijenti koji jesu tu, pogotovo u uvjetima koji jesmo, koji nisu primjereni, lijepo nam je, mi smo u dvorcu, ali svakako to je daleko od onoga nekakvog bolničkog dijela koji bi kao takav trebao biti. I njihovi zapravo stanja, te djece koja su svi kronično bolesna djeca sa višestrukim poteškoćama, zahtijeva zapravo od nas jedan ipak malo drugačiji pristup. Mi niti slučajno ne idemo ništa manje aktivno u onom medicinskom dijelu nego što bi to išli u bilo kojoj drugoj bolnici, u akutnim bolnicama. No, međutim, mislim da moramo biti još više senzibilizirani na sve ostale aspekte funkcioniranja. Naša djeca nama neće baš puno fizički pokazati. Da mogu, vrlo vjerojatno ne bi bili tu. No, međutim, oni će nam jako puno dati i jako puno nam darovati u svom emocionalnom dijelu, u svom socijalnom dijelu, koji će rijetko biti verbalan, rijetko ćemo se s njima baš porazgovarati puno, ali će nam sa svim drugim neverbalnim dijelovima jako puno dati. Možda i puno više nego što bi nam nego što nam netko da na cesti, nego što nam netko da u nekakvom, ajmo reći, čak i užem krugu osoba u kojem se krećemo, bez obzira na koji način ta skupina bila formirana. Tako da izazov naravno uvijek postoji i to je jedna i ljepota našeg života i poslanja. U ovoj populaciji koja je, koju skrbimo tu, evo, možemo još možda i zornije vidjeti i imati zapravo pred sobom da temelj našeg života je zapravo služenje drugome. Mi tu možemo to vrlo praktično vidjeti. Od toga da želimo biti što je moguće bolji u našem profesionalnom dijelu, napredovati profesionalno, to nam je osim toga i profesionalna dužnost, ali isto tako služiti toj djeci u bilo kojem drugom njihovom dijelu. Dati im habilitaciju do onog stupnja koje može, umanjiti im tegobe, sa kojim god aspektima zapravo to možemo napraviti i živjeti tu zajedno s njima i za njih. Velika, velika većina djece je zapravo tu smještena stalno. Dakle, oni tu žive. Njihove potrebe su iste one potrebe koje imamo i mi. Mi ćemo dobar dio naših potreba ovako kao ljudi obaviti unutar svoje vlastite obitelji, unutar svog doma. Oni će to sve napraviti tu, odnosno, bolje rečeno, morat ćemo mi to za njih napraviti, jer njihove mogućnosti u mnogo tome su zapravo vrlo, vrlo sužene. Tako da, evo, imamo blagodani primjer zapravo služenje života sa druga u čisto jednom praktičnom dijelu u svom profesionalnom životu. Evo, nalazimo se još u korizmenom vremenu, pa za kraj jedna poruka za naše gledatelje. Pa, evo, ja bih si dozvolio opet malo citirati. Citirati određene misli Ivana Merca, a to je da život je žrtva, život nije uživanje. I ovaj naš život je zapravo kratkotrajna priprava za vječnost. Tako da, evo, idemo se pripremiti za to. I u toj našoj pripremi, evo, još jedan citat, nemojmo uništavati onu harmoniju koja u svemiru postoji. Dragi gledatelji, nakon ovog predivnog svjedočanstva preostaje mi pozvati vas da i za tjedan dana budete s nama. Do tada, srdačan pozdrav!